Čini čudesna djela jer daje ono što nam niko ne može.
tenho tido que ir no digressivo, foi ali no Zapso, das pomenes varnosti, koje su vam uglavnom poznate, stvarnosti, kojima smo se kretali i živjeli. To nam je bilo nešto normalno, da bi bilo tako. Eto, za njih će reći na svoj način, kako je to lijepo znao naš veliki čovjek, Blažen Stepinac, kad je gledao od sebe te udbaše, te milicionere koji su ga pratili svaku stopu, pa je rekao, ja mi razumijem, mora je oni živjeti, zarađivati za svoju obitelj. Evo, molim za njih, za sve njih, da ipak u svom poslu budu ljudi. A bilo bi drago, ako za nadživi, evo ovo što sada podobljavam, da ih sve pozovem na jedan ručak na kapu, pa stignem tamo. Naime, riječ je o tima vratima koji su s nama živjeli i žive, evo čiji narod podaci danas sude u Minhenu. Evo takva je stvarnost naša bila i jest. Evo tako sam 1955. na jesen započeo bogoslovske nauke u Splitu, no tada se počeo vraćati u nas jedan čestni strah, svako malo je bilo pozivano po neki džak, student, po neki profesor, po dupe, razdoglasni Katalinićev grijeh. Tamo su bili istražni prostori i one čevije ispod mora. No eto, to je trajalo do početka proljeća, kad sam odlašao u vojsku i živio u strahu, jer su pričali istinu mnogih pokosti što su sve proživjeli, kakve sve smicalice, kakve sve stupnice su ih postavljali i mnogi su završili nizašto, taj vojni sud iz ove godine bili tri zatvora. No, upravo u to vrijeme, početkom ljeta, ispunilo se to vrijeme da ono što smo počeli već na jesen u Splitu, nastave počeli kada je bilo suđenje za bogosloviju u Splitu i velike drage studenta i naše profesore. Kao što su se dvije godine prije zatvorili bogosloviju u Rijeci, ovo tako se dogodilo i u Splitu. To vrijeme mi se dogodio jedan slučaj da u velikom prostoru tih kasarna zvanja ulicama pristupio k meni vojnik kojega sam ono prepoznao jer bio u svoje vrijeme u Sjemeništu. Mi kaže, slušaj Ante, ovdje je još jedan major Kosa iz Splita koji bi želio s tobom govoriti. Ja koji nisi inače bio previše hrabar, tada sam odlučio nešto što sam se sam sebi čudio. Slušaj, molim te, ja sam ovdje vojnik, neću ništa drugo ni čuti, nikom neću pričati, zato ne želim ni s kime o drugim stvarima govoriti da mi bude jasno. I on se iznenadio, okrenuo i otišao, tako je završio taj slučaj sa majorom Kosa. Kad sam 58. došao, izišao iz, završio vojsko, da sam morao nastaviti u Đakovu, jer je bogoslovje to bilo bilo zatvore. Bilo nas je tada mnogo, jer sve to dvije bogoslovje bile zatvorene, tako da nas je bilo oko 120 bogoslova u toj bogoslovi naše drage u Đakovu. I tamo su bili prisutni i neki koji su došli i zato tamo. I bili tu jer su bili plaćeni, jer su samo zato došli. Osjećam se jednog nagovora našeg časnog duhovnika Čega Kosa, koji je dva puta, tri puta, na jedan god u večerima puta nagovore. I tada je ono što je moraku na 120 govorio i sjećam se toga kako je govorio o Hristu Gospodinu, našem učitelju, blagom, milostavnom, a onda je podigao takvi kon da je su zidovi dječji, ali prema onima koje znam da su mi cemljeni, da jedno misle drugo govore, njih je označio, vi ste objedljeni grobovi, vi ste reka zina, vi ste pasni sinovi. To je drugo, u čemu se radi. To ti pitam kod je, kada to ide na adresu ovih koji su tu prisutni, a nisu za tu, nego tamo radi za drugoga. Evo tako je na 59. započeo taj proces i u Đakovu.
godine, 1.10. uvijek određeno ustajanje, 5 sati, panove cijela eskadrila, paša i milicionera i blokiraju cijelu stranovi, kako bi cijeli dan pretres i tako se nastavio evo taj pod sve do mjeseca siječnja 60. kad je napravljeno suđenje, gdje su to neki profesori, tako i komisari osuđeni i neki đaci, to nisu ipak zatvoreni u Jugoslaviji, bilo bi previše u 3-4 godine, 3 Jugoslavije zatvoreni. Da će to naš dragi pukovnik dobiti 3 godine i pol, pa je tu i poslužio u Mitrovici, pa će rekli, kad se ga pitao, no eto, poslije da kako se je završilo i on je se vratio tome, postoje biskup. Jedna metoda, kako su njegovi tamo podnječko vlaca, umrlo sa našim Slavoniju, onda je jedna dobra žena, kad je već obila se tamo u Slavoniju župe, najbolji bi zato mogu ti već pričati svoju radost, te svi ti drago mi što ste vi tamo odakle naš maša. Je, samo vas dinje jedan prijatelj. Evo potrebno je bilo htjeti nastaviti da uvijek nas jedi taj prijatelj, da nam prijeđemo, prijeđemo u mrak, da ne budemo evo ulizice i koje kako se ponašati. Trebalo je hrabrosti koju nam daje i uvijek je jednu u svijetu po svijetu. Evo to mi doživljavamo do jučer, evo i ovu našu zajednicu, znamo da je naš svećenim rodom iz kuhinja.
Kučića, a župni Kostira. Nekim blagoslovom biva sekventes, a nukto sanas, živio na dolazeći za mnoga ljeta. Dok vam zahvaljujem na svemu, vjerno svjestan svojih manjkavosti, ispričavam se svima što s moje strane nije valjalo. Sa svoje strane praštam svima, ako mi bude dano proživjeti još koji sad na ovom svijetu, bit ćete svi prisutni u mojim molitvama, a Papa će reći, molim vas, ne zaboravite moliti za mene. Bog vam blagoslovio i pravila vam zaštita i zavod od Gospe Karmelske i Svetog Josipa. Živjeli. Ante Matović, pokojnog Grane. U srijedu, Glavinić Ante